hirarhiji te hirarhetiča. Stoji po zapisu da je po zanimanju zemljoradnik i da je davno, davno osnovnu školu završio u Šavlinu. Kažu da zna mnogo epskih junačkih pjesama, sam je pjesnik, pa po mom mišljenju, a i mnogih drugih, da niko ne umije bolje ispjevati epsku pjesmu u Zatecu. Jedan veliki pjesnik za njega kaže: tvoje pjesme znaju najizust čak i oni koji te osporavaju, mada si ti valjda jedini pjesnik čije se pjesme uče dobrovoljno. On je sada ovdje među nama i ja ga pozivam da dođe na binu. Radovan Petrović. Shvatio sam značaj te bitke i kao dijete, tako bio sam
što sam to vijeti upam, mislim je sunkar. I on raz, to je jedna bila presudna bilja, gdje su crnogorci, to ne pamti istorija i ispana znaja, da je izgad iko kapitulira za spas svoga starenika, kao što su crnogorci za spas Srbije, pa je poslije braća. Broj telefona, mi ćemo vam odlučiti. Hvala vam.